Zdravo, zovem se Elvir Ahmetović i jedan sam od preživjelih srebreničkog genocida. Trenutno živim u Sjedinjenim Američkim Državama u gradu St. Louis, u kojem, kao što većina vas već zna, živi veliki broj Bosanaca i Hercegovaca, po nekim procjenama između 50 i 70 hiljada, što nas ujedno čini i najmnogobrojnijom bosanskom zajednicom izvan naše domovine. Da se vratim za trenutak na početak rata i moja iskustva tokom rata. Te davne 1992. godine ja sam imao samo 11 godina, dakle bio sam vrlo mlad dječak. Međutim, bio sam dovoljno star da shvatim svu ozbiljnost situacije u kojoj smo se našli, moja porodica, ja i ljudi oko nas. Nažalost, tokom ratnih zbivanja, tokom te 4 godine rata, izgubio sam više članova porodice. Odmah na početku rata te 1992. godine moja sestra je poginula od tenkovske granate. Imala je samo 4 godine. Onda godinu dana zatim poginuo je moj dajđa koji ima 18 godina. Onda 1995. u Potočarima, dakle tokom pada Srebrenice, djed je odvojen od ostatka familije i od tada mu se gubio svaki trag sve do 2012. godine kada su konačno njegovi posmrtni ostaci ekshumirani. A onda o široj familiji da ne pričam, izgubio sam više rođaka, amidžića, tako da to je posebna priča za sebe. Između 1996. dakle nakon rata i 2002. godine živjeli smo u Sarajevu kao izbjeglice, u okolini Sarajeva. A onda smo 2002. nakon što nam je konačno odobreno useljenje u Sjedinjene Američke Države u statusu izbjeglica, doselili ovdje u St. Louis i tu živimo već 15 godina, dakle sve do danas. Ja trenutno radim u St. Louisu u jednoj od osnovnih škola kao nastavnik. Uspio sam završiti studije istorije na St. Louis univerzitetu, a onda sam i magistrirao na King's College u Londonu u Engleskoj. Povod mog današnjeg javljanja vama je u stvari taj što me je Lora zamolila da kao preživjeli srebreničkog genocida kažem par riječi o pojmu i konceptu kolektivnog sjećanja. Prvenstveno, ja kao pojedinac osjećam odgovornost, mada je to vrlo teško govoriti o ličnim iskustvima iz rata i o stradanjima najmilijih, ali osjećam u isto vrijeme veliku odgovornost da iznesem svoju priču i da ispovjedim kroz šta sam prošao ja i moji najbliži, tako da to ostane u trajnom sjećanju za neka buduća pokoljenja. Međutim, šta je problem sa tim pojedinačnim sjećanjima, kao što je moje i sjećanja mnogih drugih koji su proživjeli slične golgote, je da ta pojedinačna sjećanja, da postoji jedna opasnost, realna opasnost da ta sjećanja zamru. Dakle, činjenicom da taj pojedinac koji je preživio masakr, genocid, kada taj pojedinac umre, postoji realna opasnost da s njim umre i njegova priča i njegovo svjedočanstvo. Ne mora tako da bude, ali u dosta slučajeva jeste. Tu ključnu ulogu igra zajednica. U našem slučaju je bosanska bošnjačka zajednica u Bosni i Hercegovini i širom svijeta, pa i ovdje u St. Louisu. Mi moramo da radimo, da uložimo kolektivne napore da pretočimo ta pojedinačna sjećanja, kao što je moje, da pretočimo ih u jedno kolektivno sjećanje i da se stvori kolektivna svijest nas kao naroda o kolektivnom stradanju. I onda jedino na taj način ta pojedinačna sjećanja može se sa sigurnošću reći da kada se pretoče u to kolektivno sjećanje, da to kolektivno sjećanje da će biti trajno i da će biti neizbrisivo u stvari. Jedan od svijetlih primjera je u stvari bosanska zajednica ovdje u St. Louisu. Mi smo u zadnjih 15 godina pa i 20 godina radili zdušno na očuvanju sjećanja na žrtve genocida i masakara širom Bosne i Hercegovine. Održavaju se godišnje komemoracije na žrtve iz Srebrenice, Prijedora, Vlasenice i svih drugih gradova.
Tu nam naravno pomažu i naši američki prijatelji u velikoj mjeri, vrlo su aktivni i u puno slučajeva oni u stvari poduzimaju inicijativu sa raznim projektima, drže govore na lokalnim univerzitetima, muzejima, pišu knjige. Samo da spomenem par imena kao što su Patrick McCarthy i Benjamin Moore, dva velika prijatelja Bosanaca i Hercegovaca koji su nas mnogo zadužili, nas kao zajednicu ovdje. I ja sam u stvari ponosan na bosansku zajednicu iz tog razloga što smo mi uspjeli da te pojedinačne priče, pojedinačna sjećanja pretočimo u kolektivno sjećanje i osiguramo da to sjećanje zaživi i da ostane za buduća pokoljenja Bosanaca i Hercegovaca i ljudi širom svijeta. Naravno, kada govorimo o očuvanju sjećanja na žrtve, to je naša prije svega obaveza, mi ne smijemo to zaboraviti, to je najmanje što mi dugujemo tim ljudima i tim nevinim žrtvama. Međutim, to ne mora znači da mi nismo spremni na oprost u isto vrijeme. Ja u stvari mislim da to nekako ide ruku pod ruku. Njegovanje sjećanja na nevine žrtve iz proteklog rata, ali u isto vrijeme mi moramo biti spremni kao zajednica i kao pojedinci da pružimo oprost. Naravno, neki od nas to ne mogu učiniti, neki od nas mogu. Bilo bi dobro da svi možemo. Ja kao pojedinac sam se dosta mučio oko toga, čak i danas. Mislim da sam dosegao tu tačku kada mogu da oprostim, ali još uvijek u nekim momentima se kolebam i razmišljam da li sam stvarno dosegao taj nivo svijesti. Dakle, da zaključim, od iznimne je važnosti da pojedinačne priče svih nas koji smo preživjeli budu pretočene u kolektivno sjećanje, jer samo tako, na taj način, mi možemo zagarantovati da ta pojedinačna sjećanja budu ovjekovječena kao u vidu kolektivnog sjećanja jednog naroda koji je propatio u prethodnom ratu. Eto, to bilo toliko od mene u ovih 5-6 minuta, ne znam koliko je već prošlo. Pozdrav svima i sve najbolje. Doviđenja.